Dobar dan svima, ja sam Mario Kolarević, došao iz Virovitice, vlasnik pogrebnog centra Lira iz Virovitice, privatni poduzetnik, bavim se pogrebničkom djelatnošću. Evo ovdje sam došao utorak od 8 sati i s nakanom da evo razgovaram sa ministrom i sa ravnateljem gospodinom Zorinom Novakom, ravnatelj našem gospodarstvu koji evo imam i dopise koji su mi biti ponukali da dođem, jednostavno da vidim zašto ja ne mogu raditi 7 godina u svom gradu djelatnost koju bi trebao raditi po zakonu. Međutim, u cijeloj Hrvatskoj se može raditi, moji kolege, svi mogu raditi, ali u Virovitici ja ne mogu raditi jer se meni izmišljaju neki zakoni njihovi, znači ne poštivaju se ovo. Pa sam ja tako onda odlučio ovdje doći i do kraja, dok ovoga mi neko ne objasni šta je, kako je, ko je tu pravu, oni ili oni tamo u Viroviticu, Kirin i ekipa. I da ja vidim šta ću dalje, kako ću dalje raditi, jer u pitanju je moje obavljanje posla, svakodnevno odlazaka stranaka zbog ničega, zato što neko se ne pridržava zakona. Problematika je u tome oko organizacije termina sprovoda. Znači, po zakonu o pogrebničkoj djelatnosti mi privatnici smo 2015. godine morali svoje obrte istražiti za njih, dobiti i ishoditi rješenja za obavljanje djelatnosti pogrebničke. I kao naš taj zakon 2015. godine je napravljen, on je onda izuzet iz komunalnog gospodarstva i postoji samostalan taj zakon i on je pod Ministarstvom gospodarstva kao tržišna djelatnost. Jedna od članaka na kojim je ovdje ukazao njima i gospodin ravnatelj Zvonimir Novak je članak 8 tog zakona koji kaže između ostalog organizacija sprovoda ispraćaja, što ja imam problem u Virovitici. Znači ja imam problem organizirati sprovod ispraćaj za svoju stranku koja dođe za mene i u njihovo ime i u račun njih. Što recimo kažem, u cijeloj Hrvatskoj to nije problem, kolege u Zagrebu to sve obavljaju. Naime, meni dođe stranka, ured, ja moram organizirati sprovod. Da bi organizirali sprovod, morate dobiti prvo termin ukopa. Termine ukopa daju uprave groblja. Znači, uprave groblja koje su u vlasništvu gradova. Mi zovemo pogrebnici, ja ili bilo koji pogrebnik, zove ovoga pogrebno poduzeće tamo upravu groblja i traži termin. Slobodan termin koji imaju na raspolaganju. Ja to ne mogu dobiti u Virovitici. Meni ne daju, nego od mene traže, ako će meni dati, da dođem sa ovjerenom punomoći od obitelji, koja to mora ovjeriti od javnog bilježnika, da bi ja došao u njihovo ime i za njihov račun to raditi. Što jednostavno ne dopustim. Ja sam došao pravo rada tražiti po mom zakonu. Ako ga imam pravo, ako nemam, onda nek nema niko u Hrvatskoj to pravo. Ne može se jedan imati pravo, drugi nemat pravo. A ko je tu lud? Mislim, apsurd. Znači, traženje punomoći od ovjerenog bilježnika, lijepo im je rečeno da to zakonodavac nije predvidio, jer je ona kao taka nemoguća ostvariti, jer smrt nastupa u bilo koje doba dana i noći, kada tome nije moguće udovoljiti. Znači, vikendom, praznikom, evo sad vam je bio najsvježiji dokaz, petak neko umre, subota, nedjelja, ponedjeljak, dan državnosti. Obitelj nam dođe, meni je obitelj došla baš u trgovinu u nedjelju. Ja ne mogu sprovod po njihovom raditi do utorka, a sprovod mora biti utorak, jer je mrtav čovjek već od nedelje. Mi ga držimo u našim hladnjačama, ali on se mora sahraniti u utorak. Gdje da ja, to ću pitat ministra, gdje da ja ovjerim punomoć preko vikenda? Ti ljudi neće čekat kod nas, otiće u komunalno poduzeće koje će im prodati pogrebnu opremu. I stvar je vrlo jednostavna, znači to nama nameću, prepreku nam nameću toliko visoku da ju ne možemo preskočiti, kako bi oni prodali taj sanduk, taj križ i zaradili 1000-2000 kuna. Jer im to jako treba u firmu. A mi, poduzetništvo, mi ne moramo zaraditi i ne smijemo zaraditi. Ali Kirin ne razumije, jer je on nadprosječno inteligentna osoba koja razumije samo sebe. Moram ga prozivati ovdje jer je on najviše kriv za ovo. Evo, ja ću ovdje biti do kraja dok ne dobim odgovor od gospodina ministra ili od gospodina Novaka, nebitno koga ću dobiti odgovor. Potpisan i
da ja znam tko je u pravu. Da li u pravu naše ministarstvo i gospodin Novak sa dopisima koje je napisao, ili je u pravu Virovitica, pa nek se zna. Ja se samo pitam, 4 dana, evo, gladujem, nisam ni jeo, ni ništa, evo, pijem vodu, jedem te neke vitamine da bude malo bolje i pitam se samo do kada.